Hrvatskom i predsjednicom Hrvatske, ali samo drugoj državi, Bošnjaka i Srba, da što je to moguće prije. Što je to moguće prije budu u Europskoj uniji. To vidim kao realnost, ali realnost u kojoj će i naši prijatelji iz Europske unije morati malo zasukati svoje rukave, morati malo ožuljati svoje ruke, jer Bosna i Hercegovina čeka predugo. Čeka predugo i vjerujem da neće to uzmuti. Dolazeći ovamo, u ovaj mali kraj u kojem u općini živi 6 ili manje tisuća ljudi, ostao sam zapanjen kad sam vidio koliko se ljudi ovdje okupilo u ovoj dvorani. Nas često zna, osim to i ranije znao je fascinirati, kada na stadion Hajduka u Splitu, u malom gradu, dođe 50 tisuća ljudi, pa se pitamo ko je ostao doma. Ovdje je jako puno ljudi, a to naglašavam zato što za Usoru u Zagrebu ne znam jako puno ljudi ni dan danas. Ja koji nisam projektom iz ove krajeva koji ga uz Bosnu i Hercegovinu veže svijest, jasna svijest o porijeklu mog prezimena, iz Livna, iz okolice Livna, ovaj kraj ne poznam, nisam ovdje nikad dolazio. Za njega prije 1991. godine nisam ni čuo. I tako velika većina ljudi u Zagrebu. Bilo bi dobro da kamere Hrvatske televizije pokažu ljude i da vidi koliko ljudi živi u ovom malom svijetu, u ovoj malom naciji. Ovdje kad prođete taj mistični zavoj, nailazite na život. Ljudi prema iskustvu i prema literaturi, prema poeziji, glasaju na dva načina. Glasaju nogama, što znači da kad im negdje ne odgovara, odu. A kad im negdje odgovara, dođu.